Poštovani prijatelji znanosti, znanstveno-istraživačkog rada, znanstvene metodologije, kritičkog razmišljanja, logičke argumentacije, logike argumenata, filozofske argumentacije, evo nas u novom predavanju, evo nas u tribini koja se zove Ideja Boga u Svetom pismu. Vrlo, vrlo ambiciozna tribina, ambiciozna po tome što kad god ulazimo u Bibliju, u Svetu Božju riječ, moramo i prići sa najvećom pažnjom. Bez obzira koliko ste obrazovani, niste dovoljno obrazovani da raspravljate o Bibliji, kaže Jordan Peterson, vodeći svjetski psiholog i intelektualac, i ako Bog da, i ako dozvoli program, mi ćemo jednom u Kulturnom centru Novog Sada raditi analizu Petersona i njegovih radova. Interesantno da i Jordan Peterson, koji je jedan od vodećih intelektualaca svijeta, neki čak kažu i vodeći, napravio jedan serijal gdje se bavi Biblijom, sad je pozvao i eksperte, gdje isto tako sa puno pažnje pristupa Svetom pismu i ja sam djelomično nadahnuti njegovim radom, ali i radom brojnih drugih autora i naravno svojim već preko 20 godina istraživanja Svetog pisma. Zašto znanstvena analiza, pa Biblija je najveća znanost? Nema veće, pa Bog je stvorio znanost i Biblija je znanost. Međutim, mi ovdje nećemo nastupati kao vjernici. U ovom predavanju nastupamo poštujući sve postulate metodološkog naturalizma i ateizma. Znači, mi a priori ovdje ne vjerujemo u nadnaravno. Ne odbacujemo ga, ali znanost sa nadnaravnim ne radi. Znači, radimo klasičnu znanstvenu analizu i vi budite porota i budite komisija i propustite sve argumente kroz jedno sito logike argumenata. Prvo, da definiramo šta je Sveto pismo. Znači, to nam je početak, moramo definirati one pojmove o kojima govorimo. Znači, objasniti šta su. Svetom pismu treba pristupiti s poštovanjem. Svaki put kad ga otvaraš, otvaraš svetu Božju riječ. Biblija je knjiga povijesti spasenja, u njoj se nalazi najvažniji od najvažnijih. Mi često kad čitamo Sveto pismo nalazimo neke detalje koji ne kaže se previše o tome. Nešto se spominje uzgred, a se to najviše interesira. I onda Bog to ne razrađuje. Zašto? Jer tu je najvažniji od najvažnijeg. Biblija je tajna. Znanost da danas nije uspjela razumjeti ni kako je nastala, ni zašto ima toliki utjecaj na čovječanstvo i zašto imala. Zašto tisućama godina, od kad je neko napisao tu knjigu, ona i dalje utječe na živote ljudi? Zašto ljudi i dalje vjeruju u nju tisućama godina kasnije? Zašto je motivacija već tisućljećima? Kako joj je uspjelo preobraziti svijet? I znate onaj film Book of Eli, kad je glavni glumac slijep i svi misle da on čuva Bibliju. A on u stvari Bibliju zna na pamet cijelu i traži ga ostatak civilizacije nakon neke velike apokalipse, da li nuklearnog rata, jer bez Biblije ne može ponovo utemeljiti civilizaciju. Treba taj moralni mindset, etički, i ne samo etički, i ekonomski, i zdravstveni, i tako dalje. Bibliju nisu uspjeli uništiti svi neprijatelji kroz tisuće godina silovite bitke protiv pravde i istine. Pokazala se izdržljivom od kamena, jačom od zidova i bedena, naživjela je velebne gradove, najveća carstva i briljantne civilizacije. Vidite, ovi ogromni gradovi koje sam ja posjetio danas su ruševine, ali preživjela je vjera. Poruka Biblije je vanvremenska i univerzalna za svako vrijeme, za svaki prostor. Ona je donijela napredak i blagoslov svakom pojedincu, carstvu i državi koji su se držali njezinih načela. Što je jasno recimo vidljivo na primjeru SAD-a. Znači, jedna daleka kolonija na kraj svijeta iz tišine, tame, nenapučenih divljih prostranstva stasala u najveće svjetsko carstvo, u imperiju. S druge strane, povijest je svjedok propasti svih pojedinaca i carstava koji su odbacivali Bibliju. Borili se protiv autora Biblije, protiv Biblije, znači knjige same, i protiv onih koji u nju vjeruju. Kao što vidimo na primjer današnjeg SAD-a, kako propadaju jer odbacuju vlastiti temelj, sad imaju woke religiju, znači to je ona religija koja mrzi muškarca, bijelca, heteroseksualca, kršćanina, i evo vidimo šta je američki predsjednik, jedna sramota i slika i prilika u stvari te zemlje. Znači, koja je najveće svoje uspjehe postigla zato što je bila utemeljena na Svetom pismu.
Najveća greška naše civilizacije bi bilo da Sveto pismo potpuno odbacimo, a blizu smo toga. Jer Sveto pismo je mijenjalo milione, nosilo i nosi život svakom čovjeku, i to novi život, bez obzira na rasu i naciju. Ako prihvate biblijsko učenje, čovjek se mijenja, pa milioni narkomana, kriminalaca, propalica postali su bolji ljudi jer su prihvatili te principe. Svakako su najintrigantnija za mnoge ljude proročanstva koja se prostiru kroz drugi period vremena. Ukupno 6048 proročanstava, od kojih se ispunilo 3268. Recimo proročanstvo da će jednog dana se čitav svijet ujediniti u jednu globalističku državu koja će ljude čipirati sa nekakvim žigovima. To je napisano pre 2000 godina, idemo prema tome. Biblija ima fascinantnu matematičku strukturu, zakonitost broja 7, znači broj riječi, broj imenica, broj ovog, broj onog, sve se može dijeliti sa 7 i to se proteže kroz sve biblijske knjige. Nemoguće da ljudsko biće napravi 200 smislenih rečenica sa tim zakonitostima. U Bibliji se nalaze znanstvene činjenice daleko ispred vremena u kojem je pisana. Znanja koja moderna znanost tek danas dostiže i razumije. Evo jedno. Znači, kad se muslimani obrezuju, tamo negdje 12, 13, kad već, znači, nemaju potpuno fiksno određeno. Kad se prema Bibliji morao dijete obrezati u onoj pustinskoj klimi gdje nema vode, nečistoće i tako dalje? Osmi dan. A šta je osmi dan? Najviše koagulanata u krvi čovjeka. Zašto? Zato što dijete pa ovako gubi imunni sistem koji ima zajednički u simbiozi s majkom, kako se rodilo, i pomalo stvara svoj. I onda kreće eksplozija svih mogućih koagulanata, svih mogućih imunoloških ćelija, antitijela, svega. I ako hoćete dijete obrezati, muško, od rođenja do smrti, najbolje vam je osmi dan. To piše u Bibliji, osmi dan. I zato je pokojni Henry Morris napisao biblijski temelji moderne znanosti. Jer je upravo kršćanstvo temeljeno na Svetom pismu proizvelo onu vrstu uma, koji je vama danas normalan, koji je mogao nadići dogmatske temelje i težio stvaranju koherentnog okvira za tumačenje svijeta oko sebe. Znači, ne nekakav kaotični svijet bogova koji se tuku, muče, nego jedan koherentan okvir za tumačenje svijeta, svega poznatog, znači, koji je imao početne činjenice. Znači, imao je svoj početak, imao Boga koji je postavio zakone i onda samo ide znanost. Bez toga toga ne bi bilo. I zašto je samo u kršćanskoj, biblijskoj civilizaciji nastala ovakva znanost da letimo do Marsa i Mjeseca? Biblija je prvi internet na svijetu, prva umjetna inteligencija, hiperlinkana knjiga. 65.000 puta, smo izbrojali, možda i više, se jedan stih u Bibliji odnosi na drugi. Postoje permutacije, kombinacije, svaka fraza je ovisna o drugoj frazi, svaki stih o drugom stihu. Svaki stih vodi prema drugom stihu. Svaka od ovih linija koje vidite ovdje je jedan biblijski stih. Dužina linija je proporcionalna na onoliko koliko se jedan stih odnosi na drugi. Zašto je Biblija tako duboka? Ako su je pisali obični ljudi. Iako je pisana kroz 1500 godina, nešto manje, iako je pisalo nekoliko desetina pisaca, preko 40, koji su bili različiti po znanju, po kulturi, po obrazovanju, sve je usklađeno oko švicarski sat. Pisac svake sljedeće knjige kao da zna sve ranije knjige na pamet. A neki su bili nepismeni, neki su bili pastiri, neki su bili liječnici. Ali stalno ista nit, isti simbol, iste metafore, iste slike. Biblija je knjiga bez jedne jedine pa i najmanje kontradikcije. Već 20 godina skupljam navodne biblijske kontradikcije, ali to nije sad tema. Postoje stihovi u Bibliji, doduše, koji nenaučene ljude dovedu u zabludu, ali ti stihovi dokazuju božansko porijeklo Biblije. A postoji stihovi koji na ovom svijetu neće biti shvaćeni dok ih sam tvorac svojim ustima ne protumači i kad spaseni svojim očima vide. Jedna stvar, znači, vama se nekad moglo činiti, u Bibliji pišu u knjizi o Jobu, da je zemlja o ništa obješena. To je bila očigledna kontradikcija pred 2000 godina. Ne može nešto biti obješeno u ništa, zna se da je zemlja na slonovima, slonovi su na kornjačama, ili da ima neke temelje, da na nečem pluta, ali ne može postojati nešto što je obješeno za ništa. Pazite, biblijski čoban je pred 3000 godina napisao da je zemlja o ništa obješena. Stari Grci su vjerovali da ima 1500, 2000 zvijezdi. U Bibliji piše da je beskrajan broj zvijezde. To je nekad bila kontradikcija, vidite kako sad više nije. Biblija je jedinstvena knjiga i po poštenju njezinih autora.
Oni iznose svoje mane, zablude, nema idealiziranja, nema šminkanja biografije. Pogledajte vi naše političare, ne zna se koji je bolji, pošteniji, moralniji. Ja se divim, recimo, u Srbiji nikad niko ne završi u zatvoru od političara, to su najpošteniji ljudi. Međutim, biblijski pisci nisu pošteni kao srpski političari. Oni priznaju svoje mane. Petar je opisan vrlo negativno. Zatajio Isusa, nagao je. Nakon Isuve smrti i uskrsnuća, nakon što je primio Svetog Duha, ponovo griješi, kukavički se diže od stola sa poganima. Pa zašto Petar nije rekao, izbacite ovo, neću ja da se mene tako prikaže. Biblija je kolektivna priča, komedija, a šta je komedija, drama sa sretnim završetkom, iako ju je pisalo jako puno pisaca, mnogo različitih ljudi, kroz mnoga vremena, sve je međusobno povezano. Čudno je da Biblija ima priču, a nije napisana kao knjiga, nego to je puno knjiga koje je neko spojio. Znači, sastavljena od hrpe knjiga, a priča je konzistentna. Stalno se prati jedna nit. Nit spasenja. Šta kaže Biblija u kratkim crtama za vas koji niste čitali? Ljudi su pali u kaos, u grijeh, ali postoji model kako to nadvladati. Početak mudrosti, strah gospodnji. A šta je strah gospodnji? Svijest da nemaš potpunu kontrolu, da si podređen Bogu i njegovom usudu. Prvo to prihvatiš, a onda je Bog dao pravila i naputke kako živjeti. Znači, Biblija odgovara kako živjeti na ovom svijetu, nesebičnost, okrenuto s drugima, živi zdravo, stvori biznis i tako dalje, oženi se, podigni porodicu, poštuj roditelje to. Ali odgovara i gdje idemo, znači idemo u jednu nematerijalnu stvarnost, smrt nije kraj, nego je samo prelaz, šta da radimo, znači, sad sam rekao, i zašto? Zašto? Zato što je smisao života, ljubav i tako dalje. Biblija je knjiga najljepših, najplemenitijih, najuzvišenijih moralnih i etičkih zakona. Moral je u Bibliji djelovanje, akcija, a ne filozofiranje. Znači, u Bibliji nije moral neko ko lijepo priča, nego moral znači djelo. To je zbirka duhovnih zakona. Znači, šta kaže u Bibliji? Poštuj oca i majku da dugo živiš, dobro ti bude na zemlji. U Bibliji kaže, ko je sijao nepravdu, požnjio je oluju. Znači, zakon uzroka i posljedice, zakon karme bi rekli. Znači, da li je to otkrio čovjek sam od sebe, nekakav Mojsije, Sveti Pavle, ili je to otkrio Bog i u suštini nebitno? Jer zakone termodinamike otkrio sam čovjek, nije Bog nadahnuo čovjeka da to otkrije. Gravitaciju je otkrio Newton, nije ga Bog nadahnuo, možda je. Ali to ne znači da to ne djeluje. Znači, to što je Newton otkrio neke zakone, ili ja, ili Tesla, ili bilo, ili vi, to ne mijenja da su ti zakoni točni, od Boga dani, da oni djeluju. Tako isto i duhovni zakoni. Nije čak nužno da je Bog nadahnuo biblijske pisce. Nekad se znanje prenosilo usmeno i Biblija je zapravo zapisano predanje, zapisana vjera svetih posvjedočena krvlju i podvižništvom. Njihov hod sa Bogom, to su najbolji među nama, koji su se žrtvovali, koji su bili bez porodice da bi ovo društvo i ovaj svijet učinili boljim. Po dva, idemo ideje. Znači, da riješimo šta je ideja. Sad smo riješili Sveto pismo. Kako smo došli do ideje Boga i kako smo uopće došli do toga da bilo šta vjerujemo? Ono što znamo temelji se na onom što ne znamo. Mi u stvari jako malo znamo, imate onu knjigu Šta uopće znamo, da ne opsujem, jer ima psovku u naslovu. Mnoge spoznaje u stvari dobijamo iz intuitivnog svijeta, u snovima recimo. Mnoge akcije poduzimamo na temelju vjere, svakodnevno. Znači, ja sam ovdje došao, a vjerovao sam tisućama ljudi do Novog Sada da neće skrenuti svoje trake nenormalno u moju, da neće krenuti na rikverc ili majci. Majci bezrezervno vjerujem. Ne treba mi nikakav dokaz, nikakav razum. Vjera je zapravo više stanje svijesti od znanja. Ona nije suprotna razumu, nego ga prevazilazi. U temelju naše civilizacije je vjera u Boga, odnosno ideja Boga, odnosno ideja u Boga. Tu ideju, ta ideja u moderne ideologije odbacuju, koje kao jesu racionalne, mada je pitanje koliko je ovo racionalno, ali su pogrešne. Današnje te woke, antikršćanstvo, izgleda kao neka osakačena bezbožna religija, da ne kažemo sotonizam. Ideja Boga u Bibliji je ideja suštine principa postojanja, suština principa koji nas vodi, znači principa vođe, apstraktni ideal u personificiranom, znači poosobljenom obliku. Suština što označava pravilno socijalno funkcioniranje. Znači, da vam to plastično opišem i objasnim, primjer, biramo sad predsjednika, ne znam, zašto je Miloš Vučević postao predsjednik SNS-a i ministar? Zato što su ljudi koji su mu dali povjerenje vjerovali da on ima te karakteristike vođe. I za sad, koliko vidim, dobro radi svoj posao. Znači, oni su prepoznali u njemu ideal vođe.
Bog je princip vodstva, najveći, pravde, ljubavi, milosrđa, zakona. Jer bez zakona nema stabilnosti, nema uzemljenja, onda bi svako radio šta hoće. Ideal je uvijek abstraktan, ali se manifestira u materijalnom svijetu. Kad znamo koji princip manifestira dominantna osoba, onda znamo ko je alfa. Evo, mi ovdje na Cezaru, u planetu Majmuna, vidimo po njemu, po držanju, da je alfa. Zašto? Znači, postoji neka osnovna ideja, ideal, savršena ideja alfe, koju onda neko od nas više ili manje reflektira. Recimo, prošli predsjednik Hrvatski Ivo Josipović manje, Milanović vjerovatno je više alfa mužnjak od njega i tako dalje. Često se dva alfe tuku, recimo, Milanović i Plenković. Ideal, odnosno principe, ne treba miješati sa konkretnim čovjekom. Jer to je bio razlog sukoba kršćanstva i Rimljana, kad su ubijali kršćane. Zato što su Rimljani cara smatrali stvarnim bogom. Međutim, i osoba koja ima moć, podređena je božanskom principu. Čak i naši političari su, bar vjerujemo tako, podložni zakonu, jer bez toga ne bi postalo civilizirano društvo. Arhetip Bože, dakle, vođa vodi, u stvari prvo pravi red, zakon ima iz kaosa. Vođa vodi jer vidi, uviđa, svača, znači zna, vidi jer je svevid, znači jer je Bog, i vođa je kao voda. I još nešto, vođa vida, čak vidati znači liječiti, kažu se vidari. Znači, to je savršeni ideal vođe. I zašto, recimo, ljudi onda smjenjuju predsjednika? Jer smatraju da on nije utjelovio ideal vođe koji oni imaju, ideju vođe. Ideja Boga je ideal iznad svega što postoji. I sad idemo na konačnu temu ovog predavanja, kad smo objasnili ideja Boga u Svetom pismu. Da vidimo kakva je ideja Boga u Svetom pismu. Ona je suština cijele Biblije, ideja Boga. Svaka stranica Biblije govori o Bogu. Ime Božje, samo jedno od Božjih imena. Jahve, Ehjeh Asher Ehjeh na hebrejskom, se samo u Starom Zavjetu spominje 6700 puta, a druga imena, El Shaddai, Elohim, Eloah, Elah i tako dalje, Elroj, da ne spominjemo. Jedina knjiga Biblije, od svih knjiga u Bibliji gdje se ne spominje Božje ime, je knjiga Esterina. Međutim, sama hebrejska riječ Hester znači skriven, jedno od Božjih imena. Evo ga. Jer šta hoće reći knjiga Esterina? Da Bog je skriven u ovom svijetu, to ne znači da ga nema. U drevna vremena gotovo da nije bila ateista. Doduše, u psalmu 14.1 se kaže bezumnik reče u srcu nema Boga. Međutim, tu se ne radi toliko o ateistima, znači onim intelektualnim, koliko onima koji sumnjaju u učinkovitost Božje moći, znači da u Bog djeluje ili ne. Za ljude biblijskog vremena postojanje Boga bio je postulat koji je bio uopće izlišno dokazivati. Niko normalno to nije sumnjao. Biblija raspravlja o smislu života, o ljudskim pothvatima, ne o tome da li Bog postoji. Za razliku od grčkih filozofa koji stavljaju čovjeka u središte kaotičnog svemira, u Svetom pismu nije u središtu čovjek, nego Bog. Bog ima centralno mjesto. Sama biblijska objava je dokaz Božjeg postojanja. Objava i otkriće se poklapaju. Kako? Objava je čin odozgo. Znači, Božja inicijativa i preduhitriće čovjeka, znači, preduhitrio nas je Bog i objavio nam se na naše traženje Boga. Jer znate šta je religija? Čovjekova potraga za Bogom. A šta je pravoslavlje, pa i cijelo kršćanstvo? Božja potraga za čovjekom. Objavljivanje, odnosno razotkrivanje samog sebe ljudima, posebna je Božja odgojna metoda. Objava odgovara ljudskom traženju Boga u svijetu oko sebe. Božja objava ljudima, prema Bibliji, dogodila se u povijesti, u određenom narodu, na određenom prostoru i u određenom vremenu. Za razliku od svih drugih religija, tamo negdje se neko otkrio, recimo kako su nastali mormoni, Bog se navodno otkrio Josephu Smithu. Možda je, možda nije, to niko nije vidio. I uglavnom se Bog javi pojedincu i to niko nije vidio. Međutim, u Bibliji Bog se otkrio pred desetinama tisuća Izraelaca na Sinaju, pred Mojsijem, i od tada do danas, već 3400 godina gotovo, mi imamo uvijek barem par miliona Jevreja, koji su potomci, oni koji su to gledali i koji žive za tu vjeru. Znači, Bog se objavio pred masom, jedino biblijski, nijedan drugi, drugi uvijek na samo. Nijednu osobu ne možemo spoznati samo po jednoj objavi, po jednom susretu. Uvid u Božju bit i narav produbljuje se tek kroz dugu povijest Izraela, starozavjetnog i novozavjetne crkve do danas. Već tisućama godina hodamo s Bogom. Zašto baš Izraelci? Knjiga Postanja ili prva Mojsijeva
svjedoči da je Bog čovječanstvu predao uzvišenu objavu, ali su i ljudi sa vremenom iskvarili. Znači, Bog je dao objavu još prvim ljudima, ali ona se pomalo izgubila. I zato Bog preko Abrahama, mi smo radili ovdje, imate Abraham, otac nacija predavanja, i njegovog potomstva počinje novi proces objavljivanja i otkrivanja sebe, koji je trajao gotovo 2000 godina i bio usmjeren prema Isusu Kristu. To kaže Sveto pismo. I taj proces nije bio dominantno intelektualni čin. Vidjet ćete zašto je ovo važno. Jer Bog Biblije nije, kao što je primijetio Pascal, Bog filozofa, nego Bog Abrahama, Izaka i Jakova. Znači, Bog praotaca, Bog koji se objavlja, odnosno razotkriva u povijesti kao spasitelj, koje kao takvog doživljavaju mistici, proroci, svetitelji. Znači, Bog je onaj koji djeluje. Često je upravo Bog bila najbolja prilika da se Bog otkrije, i ljudi koji su prošli patnju znaju koliko je često to transformativno iskustvo. Recimo, kod proroka Hošeje, meni jedan od najdražih proroka, da vidite kako je to kad vam je žena prostitutka, on je voli. Evo, to je recimo taj primjer. Kod Jeremije, kod Joba, i to su inače u hebrejskom siromasi Jahvini, Anavim. U ovom predavanju slijedimo taj dugi put Božeg otkrivenja. Za razliku od grčkih filozofa, biblijski Izraelci se nisu bavili visokom filozofijom. Tu grčku filozofiju, najveću koja je bila, najviše što su ljudi imali, u param parčat će razbiti sveti kapadokijski oci, evo je Kapadokija, ja se divim njima, zašto? Oni rade isto što i ja. Šta su oni rekli? Oni su rekli u tadašnjem svijetu, pred 1506. godina, šta je najbolje što imate? Oni su rekli grčka filozofija, nauka, i oni su pokazali kategorijama grčke filozofije, nauke, da je kršćanstvo superiorno grčkim budalaštinama i njihovim vjerovanjima. To su napravili veliki kapadokijski oci. Međutim, u biblijsko vrijeme ljudi nisu tako razmišljali u Izraelu, nego konkretno, praktično i u slikama. Zato je uvijek važno ime, jer ime je u hebrejskom i karakter, šem. Poznavati Boga u Bibliji ne znači, znači toliko intelektualno ponirati u ta tajstva, Božje biti, meditirati o tome, tihovat, molit, nego se susret sa Bogom kao s konkretnom osobom. Taj susret s Bogom događa se u ljubavi, nadanju, vjerovanju, posluhu i vršenju Božih zapovjedi. Jer ljubav je milija, ne žrtve, poznavanje Boga, a ne paljenice. Poznavanje Boga je sinonim za ljubav. U hebrejskom glagolu poznavati ne znači samo intelektualni čin, nego egzistencijalni, koji seže sve do ljubavnog odnosa iz kojeg se rađa novi život. Čovjek pozna svoju ženu, ja da, a ona zače i rodi Kajina. Znači, ja da znači poznati i voditi ljubav. Drugim riječima, za Bibliju, uopće nebitno ovo što ja pričam, ovi svi dokazi koje ću vam sad navoditi. Za biblijsku sliku Boga bitno je moje iskustvo. Imam nekoliko puta u životu iskustvo da mi se Bog pokazao u mom životu tako što mi je možda spasio život kad sam jednom 160 vozio po autoputu, stvari moj kum, ja sam bio suvozač, i kad sam ovoliko bio, znači kad sam bio na par centimetra od sigurne smrti, jer smo sletili sa puta, jedan točak je otpao, drugi se probušio i nekoliko centimetra od stijene sam bio spašen. E, to vam je u Bibliji iskustvo Boga. Znači, u Bibliji je prvom planu Božje djelovanje, a ne bit. Nije toliko važno ko je Bog, nego kako on djeluje u prošlosti, sadašnjosti i u budućnosti, dakle u praksi. Praksa je test istinitosti svake ideje. Pusti filozofiju, da li taj tvoj Bog djeluje u praksi. Znači, pod jedan, ideja Boga u Svetom pismu je Bog koji djeluje u praksi, Bog koji je djelotvoran. I pogledajmo Židove, kao Boži narod, do dan danas su najsuperiorniji i svi oni koji su se držali Božih uputa. Pa evo recimo Tesla i po ocu i po majici i svećeničke obitelji prosvjetio svijet. Prema Bibliji, Bog, Jahve je Bog na način, znači biblijski Bog, je Bog na način kao što nije nijedno drugo biće, ne postoje uopće drugi bogovi. Oni su djelo ljudskih ruku, plod ljudske mašte ili demonska bića, nema drugog Boga. Bog je jedan, već i samog imena koje pripada samo Bogu Jahve i nikom drugom, jasno je da postoji samo jedan Bog, samo jedan Jahve. Nema ima drugi Boga osim mene, ne pravi sebi lika, ni oblič od bilo čega što je gore na nebu, dolje na zemlji, vodama pod zemljom, ne klanjaj im se, niti im služi, jer ja sam Jahve, Bog tvoj, Bog ljubomora, ne uzimaj uzalud ime Jahve, Boga svoga. Šta to znači? Ovo je tako opisano, međutim suština je, niko drugi nije Bog, ne zato što Bog neće, Bog bi dao i meni, ali ja to ne bih podnio. Ljudska bića ne podnose obožavanje, jer nisu Bog. Evo, imali smo primjer, jedna strašna policajka u Srbiji, ne znam šta je bilo, ubiju u čemu, velika policajka, jeste vidjeli sad u zadnjim emisijama na šta je spala. Žena nadprosječno inteligentna,
sa desetkama završio jedan najtežih fakulteta u Srbiji na ovim prostorima. Vidite kako kad pomisli da je Bog, kako je završila, da je ružno kad je se gleda po jutarnjem programu. Ili kad stavite od svojeg djeteta, napravite Boga, pa to dijete propadne. Znači, niko drugi nije Bog. Ne zato što Bog to neće, nego mi ne možemo podnijeti. Prema Bibliji, Izrael ne smije štovati drugog Boga, i sad to usporedite s narodima tog vremena, i vrlo je neobično. Svi su oni imali mnoge bogove. Nijedan od njih sebe nije smatrao jedinim, niti isključivo druge. A Biblija tvrdi da drugi bogovi ne postoje. Vrlo čudna ideja. Ima samo jedan Bog, jedini gospodar prirode, čovjeka i njegove povijesti. On jedini stvara, upravlja svim prirodnim silama i silnicama. Zabranjena pravljena slika kipova, jer je Bog jedinstven. Njegova narav je jedinstvena, nema prikazivanja Boga. Nije poznat ni jedan drugi narod u povijesti čovječanstva koji ne bi vizualno prikazivao svoje bogove, te pravio kipove i slike bogova. Neki su narodi bogove prikazivali u ljudskom obliku, znači antropomorfno, drugi u životinskom, teriomorfno, neki kao nebeska tijela simbolički, ali su ih svi prikazivali. Biblijski Bog je gospodar svih kraljestava i carstava i prema njemu su svi drugi bogovi Elim, odnosno kumiri, ništavila. Ja sam Jahve, osim mene nema spasitelja, nema drugog Boga. S takvim apsolutnim monoteizmom, taj mali, pastirski, čobanski Izrael na nekoj siromašnoj periferiji, na nekoj škrtoj zemlji, je osamljen, jedinstven. Tada je bilo daleko razvijenijih naroda u političkom, kulturnom, civilizacijskom, filozofskom pogledu nego mali Izrael. Ali teološki svi su bili inferiorni. Niko nije imao ovakve teološke ideje. Faraon Ehnaton, 14. stoljeće prije nove ere, pokušao uvijek nešto što je ličilo na monoteizam, ali njegov Bog je bio oca i sunca, sunčev kolut, dio svemira i svijeta. Bog je u Bibliji apsolutno transcendentan, ono stran. Znači, nije uopće od ovog svijeta. U religiji Zaratustre, u Perziji, postoje do duše dva Boga, ali opet dva, to je dualizam. I to tek krajem 6. stoljeća prije Krista. Znači, Bog je jedan, jedini, jedinstven prema Bibliji. Šema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad. Slušaj Izraele, tvoj Bog, Bog je jedan. U starom svijetu ljudi su štovali mnoge prirodne pojave i svi narodi su imali telegonije, odnosno mitove o nastanku bogova. Ali telegonije u Bibliji nema. Nema priča o nastanku biblijskog Boga. U Bibliji, naprotiv, Bog je transcendentan, nije dio ovog svijeta. On prevazilazi ovaj svijet. Bog kao dio prirode je temeljno uvjerenje svih starih religija, a posebno semitskih religija podnosti gdje su Židovi živjeli, starozavjetni, a Biblija se protiv toga bori. Bog nije stvoren. Smislite ovo, Bog je nestvoren. Biblijski Bog se ne razlikuje samo od svijeta i od čovjeka, nego svijet i čovjeka bitno nadilazi i transcendira. Gotovo svim drevnim mitovima, Enuma Eliš, Ekantonova pjesma Suncu, bogovi su bitno povezani sa svijetom. Potiču iz neke pratvari, iz nekog kaosa, oni su dio svijeta, dio čovječanstva, znači kako nastaju iz krvi drugih bogova, nastaju iz nekakvih zvijezda, sunca, mora. Biblijski Bog je apsolutno drugačiji. To je najjači dokaz, to najjače dolazi do izražaju zapovjedi, ne pravi kipa ni sliku Boga. Zašto? Zato što ga ne možemo nikako prispodobiti. Od samog početka u toj zapovjedi imamo dve pretpostavke. Zabrana pravljenja kipova poganskih bogova, nisu bogovi, i zabrana bilo kakve slike Boga. Svaka slika božanstva je korijenito bila izbačena iz Izraela. To je nešto što se pojavljuje samo u Bibliji. Nema naroda koji ne bi slikovno prikazivao svoje bogove. Zašto? Zato što je time naglašena transcendencija Boga. On je toliko drugačiji da nema nikakve mogućnosti napraviti njegovu sliku i kipa u ovom svijetu. Jer nema ničeg, ni gore na nebu, ni pod zemljom, ni pod vodama, nigdje drugdje, što bi mu bilo slično. Boga nije moguće ničim predočiti. Kaže, s kim ćeš prispodobiti Boga? Kakvim ga likom usporediti? Najdublji razlog, znači zabrane za pravljanje slika, je upravo Božja transcendencija. Znači, Bog je transcendentan, ono stran. Bog je u Bibliji nadreligionan, nadnacionalan i nadkozmički. Znači, ne pripada jednoj regiji, naciji, čak ni svemiru. U stara vremena božanstva su bila vezana uz neko mjesto ili neki narod kao njegovi gospodari. Znači, točno se znalo, ovdje je čuvao Zeus, ovdje je čuvao Afrodita i tako redom. Biblijski Bog nije vezan uz neko pleme, uz neko mjesto, nego zajedno sa patrijarsima putuje, svuda se nalazi, svugdje ga je moguće štovati.
apsolutno je suvereno biće koje se ne veže ni za osobe, ni za mjesta, nego sve nadilazi. Sad kad imate svetišta u Betelu, Šekemu, Hebronu, Beršebi, to nisu mjesta gdje Bog boravi kao drugdje u tadašnjem svijetu, nego samo gdje se ukazao. On nije Bog ni Sinaja, gdje su ga vidjeli, on nije Bog hrama, jer čak kad je hram sagrađen, on je dalje bio prisutan u cijelom svijetu. Čak nije ni u hramu, jer transcendira hramsko mjesto. On svoju distancu prema određenom mjestu naglašava u govoru kralju Davidu preko Natana. Nisam nikad prebivao u kući, nego sam išao od šatora do šatora, od prebivališta do prebivališta. Božju nadprostornost vidimo u stihovima, ako se sakriju i na vrh Karmela, naći ću ih i pohvatati, ako se od mog pogleda da dno morsko sakriju, zapovjedit ću zmaju da ih proždre. Znači, svugdje drugi imate Boga, zaštitnika tog mjesta, i kad dođete u taj grad, recimo u Novi Sad, Beograd, Niš, dobro je prinijeti žrtvu tom Bogu, zaštitniku tog mjesta. Tako su vjerovali. Ali u Bibliji ne. Kamo da idem od duha tvojega i kamo da od tvoga lica pobjegnem, ako se na nebo popnem, ondje si, ako u podzemlje legnem, i ondje si. Uzmem li krila zorina, pa se naslim u moru na kraj, i ondje bi me ruka tvoja vodila i desnica bi me tvoja držala. Psalam 139, predvin imate kad ga pjeva onaj gospel zbor. Bog je gospodar, a ne dio prirode, i ne može ga se upredmetiti. Transcendencija se vidi odnosno prema Izraelu. Pazite sad, ovo je najveće čudo. Biblijski Bog nije nacionalni Bog Izraela, kao što su bogovi susjednih i svih tadašnjih naroda. Iako su Izraelci žarko htjeli da on bude samo njihov Bog. I tako su se ponašali. Od samog početka Biblije jasno se ističe da je taj odnos izabranog naroda na slobodnoj bazi. Bog je izabrao Izrael prema Svetom pismu, ali ga može svako doba odbaciti, izabrao drugi narod, i to je temeljna, u stvari, poruka proroka biblijskih, koji su Židovi, a kažu Bog nas može odbaciti. Proroci stalno naglašavaju da je savez sklopljen između Boga i naroda, izraz Božje milosti i ljubavi, a ne neke posebnosti Izraelaca. Pazite sad ovo, svaki narod voli da je poseban. I vole Srbi da su isti kao Hrvati, kao Bošnjaci, kao li, ne znam, kao Njemci, ili kao Kinezi, ili kao Crnci. Znači, svaki narod voli da je poseban. A šta kaže, navodno, židovska knjiga, nije židovska, nego je Božja, ona je i židovska, ali je Božja, kaže ovako: Sinovi Izraelovi, niste li za mene kao i Kušani? Ne izvedoh li ja Izraela iz zemlje egipatske? Točka, nije točka, nego kao Filistejce iz Kaftora i Aramejce iz Kira. Znači, najveći neprijatelji Izraela, Aramejci, Filistejci, Egipćani, svi oni, oni su isto Božja djeca. Oni isto njihov Bog, nevjerovatno. Biblijski Bog iznad svih naroda i njihovih carstava, iznad kraljeva i carava. Kaže, narodi su kao kapi vode pred Bogom, kao prah vrijede na tezolji. Znači, od Libanona pa dalje, svi ti narodi su Božji i nijedan nije veći od Boga. Ovakva Božja transcendencija temelji se iznad svega u njegovom stvaranju. Bog je stvorio sve stvari, vidljive, nevidljive, sva bića, vidljiva i nevidljiva, i ništa nije poteklo iz njegovog bića, nego stvara riječju. Stvara riječju. Znači, Bog je u Bibliji, tu smo zaboravili reći, nadnacionalni Bog, nadprostor, nad... Znači, kako stvara, recimo, kineski onaj punk, kako se zove, onaj Bog? Tako što se raspoji, sve nastaje iz njega. U Bibliji ne. Bog stvara riječi, odnosno logos, odnosno smisao, odnosno ideja, odnosno informacija. Tako stvara. Bog u Bibliji prekorava Izrael, ne štedeći niti velikane Izraela povijesti, znači želi spas svih ljudi. Znači, Bog je nadnacionalan, nadplemenski, nadreligijan, to je ono što smo rekli. Vratimo se sad na stvaranje. Znači, biblijski Bog nadilazi svemir, znači nebesa nad nebesima, znači sve svemire, multisvemir, hram, sve. Najviša božanstva u drevnim religijama pripadaju prirodi. Vezana su s prirodu, dio su prirode. A Bog, Jahve, iznad svijeta, iznad svemira, iznad neba i zemlje, iznad sunca, mjeseca, zvijezda. I taj Bog je stvorio svijet i čovječanstvo na jedan neusporediv način. I o tome nam svjedoči glagol bara, koji se upotrebljava samo za Boga, znači stvarati, ali samo za Boga. Ne pretpostavlja nikakvu materiju iz kojeg bi Bog stvarao, znači Bog stvara iz ništa, i lakoću i nenaporno stvaranja, znači jednom lakoćom stvara. Bog stvara svojom svemoćnom riječju, upravo njegova premoć nad svijetom omogućuje njegovu nadprostornost, njegovu sveznačnost. Znači, stvorio je svemir ni iz čega, prema Bibliji. Svugdje je prisutan na nebu i na zemlji i na svakom drugom mjestu. Kaže, zarili se u podzemlju i tamo će ih čupati ruka moja, popnuli su je na nebu i onda ću ih skinuti.
Znači, Bog je sve prisutan prema Bibliji. Bog Biblije je nadvremenski Bog, gospodar vremena, vječan, bez početka, bez svršetka, on ne može nastati ni nestati. Odnosno, ne da ne može, za Boga se nikad ne može reći, da ne može, nego on ne nastaje i ne nestaje. Nisi li od vječnosti, Jahve Bože moj, sveće moj, ti koji ne umireš. U tom pogledu Biblija se opet oštro razlikuje od svih mitologija starog svijeta, koji imaju početke bogova kad su se rađali, kad su umirali, kad su se ponovo rađali, osobito u tom semitskom okruženju vegetacijska božanstva. Opstojnost Božja od vječnosti za Izraelice, za Bibliju je sastavni dio Božje biti. U početku bijaše riječ, upravo to u Novom Zavjetu počiva na poruci postanka. I tu misao psalmist izražava sljedećim riječima. Prije nego se rodiše bregovi, prije nego postade kopno i krug zemaljski, od vijeka do vijeka, Bože, ti jesi, jer tisuću godina u očima tvojim je kao jučerašnji dan koji je minuo i kao straža noćna. Znači, Bog je u svom djelovanju u svakom trenutku svugdje prisutan, ali nije vezan ni za mjesto ni za vrijeme. Znači, Bog je van vremena i van prostora. Ja sam prvi i posljednji, osim mene Boga nema, vječni Bog je punina života. Život, jednostavno, to je Bog. Jeremije govori o Bogu kao živom Bogu, Bog je u Bibliji punina života i Bog i život u Bibliji dolazi samo iz života. Boži život se ne da umanjiti ničim, dovesti u pitanje, on uživa puninu života u takvoj mjeri da se ništa ne može dodati ni oduzeti. Ničim čovjek ne može dopuniti Boži život, ni svetošću, ni pravodešću, ni čistoćom, ni žrtvom, ni postovima. A u drugim religijama oni kad su postili su pomagali svom Bogu. Znači, po tome opet Bog u Bibliji razlikuje se od poganskih bogova koji umnožavaju svoj život kad se uzima hrana, piće i tako dalje. Znate da Zeus i pije i vodi ljubav i pleše. Bog je punina života, izvor svakog života na zemlji, čovjekovog životinskog. Svaki život na zemlji je zapravo udio Božjem životu. Život nastaje samo iz života po Bibliji. Božanski život odražava se ljudima osobito kroz razne izvanredne i neobične djelatnosti. Kroz stvaralačno nadahnuće umjetnika, ekstaze proroka, uvide mudraca, pa i kroz znanost. Time smo sve sudionici u Božjem životu. Pokazat ćeš mi stažu u život puninu radosti pred licem tvojim. Kako je dragocjena dobrota tvoja, po cijenu krva tvojih ljudi se sklanjaju, kaže, siti se pretilinom doma tvojega, potocima svojih slasti tih napajaš. Znači, Bog je izvor života. I kaže, u tebi je izvor životni, tvojom svjetlošću vidimo svjetlost. Tvojom svjetlošću vidimo svjetlost. Bog je život, znači iz kojeg nastaje život, prema Bibliji. U Bibliji Bog je inteligencija, mudrost. Božja mudrost ili Božja riječ od uvijek je kod Boga, to se nastavlja kasnije u Novom Zavjetu. Znači, Bog je u Bibliji inteligencija. Bog je u Bibliji nesvatljiv, nezamisliv, zagonetno biće i nikoga ne može savršeno upoznati. Već i od svega što su njemu dokučili ljudi kroz intuiciju, meditaciju i refleksiju u povijesti religije i filozofije. Ali Bog nije Bog filozofa, nije neki actus purus, znači čisti neki akt, nego osoba koja susjeća s ljudima. Bog je nadspolno biće, u starim mitovima bogovi su imali spol, a često su bili hermafroditi, znači uživali su u seksu. Znate, kad se Zeus pretvara u bika, pa pretvori ženu u kravu, pa s njom spava i tako dalje. I obično su u parovima, muški i ženski, spolno se općili, rađali se, raznožavali, pogotovo u semitskom svijetu. Njihovo spolno ujedinjavanje često je značilo kozmičku oplodnju. Ljudi su ih oponašali svetim ritualima, svete svadbe, hieros gamos, i sakralne prostitucije gdje ste išli u hram i spavali sa svećenicom i imitirali kao božje parove. Biblijski Bog nema ništa zajedničko s tim slikama. On je samostalno biće i Biblija uopće ne poznaje riječ boginja. Biblijski Bog nema ženskog partnera. Premda je čovjeku dao ženu, kao družicu, jer nije dobro da čovjek bude sam, i stvorio čovjeka kao muško i žensko, Bog nije ni muško ni žensko. On se izjednačuje sa muškim i ženskim, sadrži u sebi oba pola i u isti mah i nadilazi. Sve što danas podrazumijevamo od pojmom osobe, osobnosti već je prisutno u Bibliji. To je još u Starom Zavjetu. Znači, u slici i o Bogu i o čovjeku. Znači, ta osobnost, kad kažemo ja imam pravo, vam dolazi iz Biblije u smislu ne tako izopačeno, nego tako da se zna da je čovjek osoba i kao tako mu treba pristupiti i da su sve ljudske osobe, muške, ženske, djeca, odrasli, stari, mladi, bolesni, zdravi, jednaki u ljudskom dostojanstvu. To je biblijska ideja. Jer u Bibliji Bog nije neki puki stvoriteljski prauzrok ili izvor sveg bitka, neki prvi bitak, nego osobni Bog, Bog koji govori, koji vodi. Znači, Božja osobnost kao i čovjekova dolazi do izražaja upravo u govoru, u njegovom priopćavanju, samootkrivanju. Kad Bog objavljuje svoju volju i svoje dobre namjere prema čovječanstvu. Znači, Bog nije predmet, nego osoba koja djeluje, stvara, ljubi, oprašta, smiluje se.
Čovjekova se osobnost ostvaruje u dijalogu s drugim ljudima ili s Bogom. U tome je razlika između životinja koja ne govori, behemah, i čovjeka. U Bibliji Bog govori. On sebe ljudima otkriva kroz govor, Biblija je Božja riječ. Bog govori kao ja, čovjeku kao ti. Znači, dijalog, razgovor, ja, ti. Možda je upravo po tome što može govoriti, komunicirati s drugim bićima, čovjek slika Božja. A budući da se srce i obraz vežu s ljudsku osobu, onda je kroz te slike srca, obraza, lica, Bog predstavljen i u Bibliji. Ne zato što on to ima, nego da bi znali da je Bog osoba. Znači, Bog je u Bibliji osoban, ličan, osoba, ličnost. Važna karakteristika Boga u Bibliji je svetost. Riječ kdš, a vidite što je interesantno, znači kidati, kidaš, kao i kod nas u hebrejskom. Raskidati, biti odjeljen, razdjeljen, biti sasvim drugačiji, znači svet je sasvim drugačiji. Tom su riječi prije svega označeni predmeti, mjesta i osobe u odnosu s Bogom. Znači, sveti Sava nije svet sam po sebi, jer iz njega izlazila svetost, nego jer ima odnos sa Bogom. Sveti Nikola je svet zbog odnosa sa Bogom. Sveta zemlja nije sveta jer neka svetost iz nje izlazi, nego zato što ona ima odnos sa Bogom, znači to je zemlja svetinje. Simptomatičan je onaj uzvik ko bi mogao opstati pred Jahom, ovim svetim Bogom. Iza toga je znači to iskustvo, kad su ljudi shvatili koliko je Bog svet, koliko je kidaš, kadoš, koliko je drugačiji. To je užasavajuće otajstvo ili tajna, misterium tremendum. Bog je svet, uzvišten, često mu anđeli, serafini kliču svet, svet, svet. Biblija ga naziva svecem Izraelom, imate svugdje ovdje citate pa možete provjeravati. Kao takav, Bog se ne da usporediti niti sa čovjekom, niti sa svetom. Božja transcendencija, znači neusporedivo svetost, nadilaženje ovog sveta je znak raspoznavanja i razlikovanja biblijske ideje u Bogu sa svim drugim religijama. Transcendencija Boga spada, u Bibliji spada među temeljne ideje o Bogu. Slika o tom transcendentnom, svetom, drugačijem, onostranom Bogu, ali isti mah Bogu koji je ovdje prisutan i u njemu djeluje pravo čudo Biblije. Znači, potpuno različito od svijeta, a djeluje u svijetu. Znači, Bog je svet. Bog je u Bibliji gospodar povijesti. Biblija je pedagogija Božja, pedagogija povijesti. Bog vodi povijest prema svom pravednom planu i programu, sudom, spasenjem kao središtem povijesti. Bog je glavni faktor u povijesti, cilj i svrha sve povijesti. Znači, Bog je princip vodstva i pravde, ono što smo na početku pričali. Priroda i povijest ne odvijaju se kao same stalne i nezavisne zatvorene cjeline, znači ono ciklično poimanje vremena kod drugih religija, nego ovise o Bogu. Zakoni prirode, zakonitosti povijesti, to su u stvari otvorenosti za Božje djelovanje. Znači, Bog stoji iznad zakona prirode, on je stvorio zakone prirode i duhovne zakone. Bog je ljubav. U Bibliji je prikazan kao otac, kao majka, kao pastir, kao zaručnik, kao suprug. Čovjek je po svojoj naravi, ali zahvaljujući Božoj milosti nad narav, rođen da živi za Boga, da voli Boga jer Bog voli čovjeka. Znači, smisao života prema Bibliji je ljubav. To je središnja misao Biblije. Živjeti sa Boga u ljubavi prema Bogu je najuzvišeniji čovjekov odgovor na to što ga je Bog stvorio i to što ga Bog voli. Svo Božje djelovanje vrti se oko ljubavi. Stvaranje, zakon, sud, pravednost, obećanje, opomene, sve to iz ljubavi. Kao majka, kao otac. Znači, Bog je prema Bibliji ljubav i milosrđe. I sad za kraj idemo još jedan put. Šta je biblijska slika Boga? Djeluje u praksi jedan jedini jedinstven, nestvoren, onostran, nadregionalan, nadnacionalan, nadkozmički, stvoritelj iz ničeg, vječan, život, iz kojeg nastaje život, svet, vođa, zakon, pravda, milosrđe, ljubav. I ajmo sad napraviti komparaciju u Svetom pismu i u drugim religijama antike. Djeluje u praksi, a tamo su plod filozofije teoretiziranja, a ne djeluju nikako. Jedan jedini jedinstven, dio prirode ili drugih bogova. Nestvoren, a ovi nastali iz materije. Bog u Bibliji onostran, a ovi dio prirode. Nadregionalan, a ovi bogovi imaju ingerencije samo na određenom prostoru. Nadnacionalan, ovi su nacionalni plemenski. Stvorio kozmos, nije stvorio. Znači, stvoritelj, znači nije stvorio svemir. Vječan, a tamo se rađu i umiraju, opet rađu, neki se više ne rode. Vječan, a ovdje, ovi nisu vječni. Bilo je vremena kad ih nije bilo. Izvor života, tamo oni nisu izvor života, nego njima treba život. U Bibliji svet, a ovi bogovi tipa Zeus i to slični ljudima i to lošim ljudima. Vodstvo, znači jedni drugi vodstvo, to je jedina sličnost, jer to je taj opet arhetip vodstva. Zakon, Bog daje zakon, Bog stvara prirodne zakone, a ovi se povinuju zakonima.
Bog je pravda, kakvi su poganski bogovi hiroviti. Znači, posadom kad se naljuti, sve potopi. Ne morate biti krivi. A sjetite se u Bibliji, kad Bog ne kažnjava čovjeka koji je spavao sa Abrahamovom ženom zato što nije znao. Iako je napravio veliki grijeh, prema Bibliji Boga ne kažnjava zato što ga Abraham obmanuo. Znači, Boži prijatelj, kako Biblija naziva Abrahama, je obmanuo čovjeka i Bog nije nepotist i ne pomaže Abrahamu, nego nije kaznio tog čovjeka. Bog je milosrdan, ovi bogovi su užasno sebični drugi. Bog je ljubav, a tamo je strast. Zato se orgija u drugim bogovima. Dakle, šta možemo zaključiti? Slika Boga u Svetom pismu ne uklapa se u vrijeme u kojem je nastala, niti u prostor, niti u tadašnja znanja, razmišljanja, potrebe tih ljudi. Znači, Židovi onog vremena, pa ni danas, ne bi mogli smisliti ovakvu sliku Boga. Vama je to normalno kad ste izrasli na Svetom pismu, pa vas cijeli život to pričaju o Bogu. Međutim, to nekad nije bilo tako. Čobanin židovski, palestinski čoban sa jedne periferije, koji ima u svom vokabularu 200-300 riječi, nikad nije mogao smisliti ovakvu sliku Boga, niti je htio takvog Boga, niti mu je takav Bog trebao. Njemu je trebao Bog koji je njegov plemenski zaštitnik, koji će njemu pomoći, koji je isti kao drugi bogovi, samo bolji, a ne koji je ovo. Međutim, ova slika Boga u Svetom pismu je upravo ono što treba današnjoj znanosti, modernoj fizici, astrofizici, kvantnoj fizici, da objasni uzrok velikog praska čitavog svemira, svega vidljivog i nevidljivog. Vratimo se sekundu. Znači, kakav je taj Bog? Da se ovdje vratimo. Taj Bog, znači, stvara iz ničeg, a veliki prastak nastaje iz ničeg. On van vremena stvorio vrijeme, a s velikim praskom nastaje vrijeme. On je stvorio materiju, znači van prostora. Znači, on daje život, život nastaje života. Znači, sve ovo što znamo iz današnje znanosti, i zašto osoban? Zato što je od ništa odlučio da nastane nešto. Imamo u Bibliji. Nevjerovatno. Nevjerovatno. Ponovo sam čitala pročitano istim rečenicama otkrivala neotkriveno. Bila sam pijana od čitanja. Nije se moglo reći to je ljepota, to je mudrost, to je poezija. Jer su ljepota, mudrost i poezija bili samo tragovi onog što je on i od čega je on načinjen. Kao kad bi se rekao vjetar to je šum lišća, a trebalo bi od vjetra je zašumilo lišće, zaljuljale sedine, podigli se valovi. Vjetar je nešto drugo, nevidljiva sila sa stopama u vidljivom. Sa ženama ja sam žena, kaže Isus, sa djecom ja sam dijete, s muškarcima sam muškarac, a kad sam sam onda sam Bog. Samo ja znam šta sam ja. Isti usklik poletio iz Isusovih usta. Gle, pokazah si šta si ti, tajna knjiga Jovanova, a ono što sam ja, to znam samo ja. Ni šum lišća, ni pokret dina, ni poskok valova, ni poezija, ni ljepota, ni mudrost, ni znanje, ni vjera, ni moć. Oko njegovih tragova podigli smo crkve, sisteme, kulture, proučavamo ih, zanosimo se, oponašamo ih, punimo se njima, živimo u njima, svojatamo ih, ratujemo zbog njih, praštamo, ali šta je on, to ne znamo. I što kaže Dionizije Areopagit, na kraju svake naše spoznaje stoji spoznaja, da je Bog nespoznatljiv. Hvala. Amen.